svima način na koji sam crtala i kako sam to postigla. Recimo Ronaldo, ugljen malo pojačan, Luka Modrić, on je blago olovkom i blago ugljenom, bez previše sjenčanja. I ova djevojka, ona je baš ono s teškim ugljenom i vidi se razlika. Pokušat ću sve više sportaša nacrtati ovakvog tipa, pa ćemo vidjeti.